rekao sam 70% na području petrinjskog potresa. Dakle, na području katastrofe je 223 milijuna eura od odobrenih 319 milijuna eura, dakle to je 70%. Tri su mjeseca, nisu dva, još je travanj, svibanj i lipanj. I kao što vam mogu posvjedočiti, dakle, za današnjim danom je od ukupno 1,3 milijuna eura koja se odnose i na jedan i na drugi potres, današnjim danom je 667 milijuna eura, što znači da je u protekla dva mjeseca od kada sam na čelu ministarstva praktično mjesečno 150 milijuna eura. Ste zadovoljni? Jesam. Jesam jer ako nastavimo intenzitetom kojeg bilježimo i intenzitetom za primjenu zahtjeva za nadoknadom sredstava kakav je ova dva mjeseca iza mene, onda ćemo vrlo vjerojatno potrošiti sva sredstva. Dakle, utrošiti, ja ne kažem potrošiti, iskoristiti, to nije trošak sam po sebi, to su sredstva koja obnavljaju najvažnije zgrade jedne europske metropole. U povijesti Fonda solidarnosti. On se nije koristio za konstrukcijsku obnovu zgrada javne namjene u niti jednoj europskoj metropoli. Sama činjenica da mi na području grada Zagreba, pa na području Siska, pa na području Petrinje, na području Gline, na području cijele Sisačko-moslavačke županije i na području zagrebačkog potresa obnavljamo vjerojatno najvrednije zgrade. Obnavljamo kritičnu infrastrukturu, kao što su bolnice, kao što su mostovi, kao što su muzeji, kao što su fakulteti i tako dalje, pa i crkve. To je vrlo iznimljan, zahtjevan proces. I jedna država koja je ikad koristila Fond solidarnosti nije se suočila sa obnovom takvog fonda javnih zgrada. Hrvatska je prva. I ukoliko uspijemo, i to je bilo naše pitanje, to će biti izniman uspjeh da se u roku koji se nekad čini da je dugačak. Ali za ovakvu vrstu obnove koju obnavljamo sada mi u Hrvatskoj, primjerice bolnica Rebro sa 5000 pacijenata, da bi se obnovila mora biti gotovo cijela izmještena. U činjenici kad nemate gdje pacijente izmjestiti jer se obnavljaju sve zagrebačke bolnice, a takva je situacija i sa fakultetima i sa drugim institucijama, je vrlo, vrlo veliki uspjeh. Prema tome, ja sam to većinom rekao, već je odgovorna hrvatska vlada ako ne uspijemo, ali onda se nadam da ćete vi pohvaliti vladu ako se u tome uspije. Evo, pa prema tome to vam je moj odgovor. Činimo sve i sutra opet imamo koordinaciju nas ministara koji smo na odgovorni kao čelnici operativnih tijela. Imamo koordinaciju kako bismo mogli svaki projekt koji je određen da ide u obnovu iz Fonda solidarnosti, svaki projekt, još jednom prolazimo, još jednom vidimo imali problema, gdje su ti problemi, kako ih otkloniti. I tu vam moram reći da smo doista u posljednje vrijeme ubrzali sam proces korištenja tih sredstava.